Dakle, o svakoj promjeni, o svakom događaju, o svakom konkursu, o svakoj odluci će se prosto dobiti notifikacija sa ciljem da što pre i što bolje informišemo pre svega građane pokne vojne, a onda naravno i da ostvarimo još bolju interakciju sa korisnicima naših sredstava i zato ja pozivam sve koji su zainteresovani za rad sektarijata da instaliraju aplikaciju da nam pišu ukoliko žele da nešto promijenimo na aplikaciji, da nešto dopunimo na aplikaciji